Detalji čine modu, a Portanova ovog je proljeća pripremila one najbolje. Nove kolekcije već se neko vrijeme smiješe iz izloga Portanovinih zakupaca, a bezbroj detalja, kombinacija i modnih trendova jednostavno mame, pa su se mnogi posjetitelji zatekli u pravoj maloj modnoj avanturi. Posjetite i sami vašu omiljenu shopping destinaciju i provjerite kakvi se hit komadi odjeće i obuće pripremaju za ovu sezonu. Od ovog tjedna štand Optime potražite na prvom katu centra. Na prodajnom mjestu Optima Telekoma u Portanovi možete aktivirati nove ili administrirati postojeće usluge, a možete i doznati nešto više o najnovijim promotivnim akcijama. Ako želite postati kralj ili kraljica maturalne večeri, posjetite Facebook stranicu Portanove i prijavite se. Pravila su jednostavna. Maturanti koji se fotografiraju u razredu, sami ili s prijateljima i najkasnije do 15. svibnja u ponoć fotografiju pošalju u inbox službenog Facebook profila Trgovačkog centra Portanove, mogu sudjelovati u nagradnom izvlačenju. Potrebno je napomenuti kojeg je datuma maturalna večer, a uz fotografiju je nužno navesti puno ime i prezime, adresu stanovanja i kontakt broj telefona ili mobilnog. Nagrade su iznimno atraktivne. Za nju je to 1000 kuna na prepaid kartici za shopping u Portanovi, frizura u salonu Simple i make-up u parfumeriji Douglas, a za njega kompletan outfit, dakle hlače, košulja, kravata i cipele u trgovini Galileo i također frizura u salonu Simple. Više informacija o ovom natječaju možete saznati na službenoj web stranici Portanove. Izvrsna predstava dječjeg kazališta Branka Mihaljevića iz Osijeka pod nazivom Tobija tijekom nedjeljnog prijepodneva razveselila je brojne mališane na prvom katu Portanove. Ovaj odličan komad govori o odrastanju sa snažnom porukom da je dragocjeno biti svoj i otvoren za sve druge oko sebe. Ko je to Tobija? Tobija je jedan psić koji cijelog života želi biti nešto drugo i na kraju shvati da je on, da je najljepše ipak biti pas. Zbog čega? Eto, to je izabrao i želi biti to što je. Hoću reći, što djeci zapravo govori ova predstava? Uči li ih ona tome da ostvare svoje snove i da budu ono što jesu ili da se ipak moraju prilagoditi onome što društvo od njih očekuje? Pa ja mislim da im je najdraže da budu ipak što jesu. Koliko ova predstava zanima zapravo samo djecu, je li ona interaktivna u tom nekakvom smislu da se i oni sami uključuju malo u cijelu tu priču? Pa mogu se uključiti u nekim dijelovima i mislim da nije dugačka, vrlo je poučna i sviđa im se. Kojem konkretno uzrastu je namijenjena? Pa više manjima, pa recimo ajde do prvog, drugog razreda, tako, od vrtića jasno. I na kraju nekoliko najava za sljedeći vikend. 13. svibnja od 17 do 19 sati u Portanovi vas očekuju mali izviđači udruge Slavonski hrast. Za svu djecu pripremit će zanimljive i edukativne igraonice i radionice, a članovi udruge pokazat će vam kako koristiti zastavice, svjetiljke te abecedu semafora i morsa za slanje poruka. Uz to pripremit će se radionice izrade kompasa, kako onih klasičnih, tako i modernih, a moći ćete naučiti praktične načine snalaženja u prirodi. Možda ćete od sljedećeg vikenda i vi postati mali izviđači. Vidimo se u Portanovi.